Džamija u bjelopoljskom selu Bistrica radi van kontrola islamske zajednice Crne Gore. Zato je Međlis islamske zajednice u Bijelom polju podnio krivičnu prijavu protiv mještana Ferida Mušovića, Sakiba Čindraka, Feka Ličkovića i Hasiba Grbovića zbog, kako su tvrdili u prijavi, neovlašćenog upravljanja džamijom i imovinom te vjerske zajednice. U prijavi kažu da ove četiri osobe neovlašćenom upotrebom pečata islamske zajednice skupljaju novac od vjernika. Iz islamske zajednice nisu htjeli za našu televiziju detaljnije da komentarišu ovu situaciju. Oko mjesec prije nego što je bjelopoljski međlis podnio krivičnu prijavu, to je uradio mještanin Bistrice Ferid Mušović, protiv koga je kasnije podnesena krivična prijava. Odjeljenju bezbjednosti Bijelo polje FM je 18. marta 2024. podnio prijavu protiv prethodnog predsjednika Međlisa islamske zajednice Bijelo polje HM, koji po kazivanju FM nije dozvolio primopredaju pečata. Po ovoj prijavi policija je postupila, prikupila potrebna obavještenja i spise predmeta dostavila nadležnom osnovnom državnom tužilaštvu u Bijelom polju. Mušović je to potvrdio u razgovoru za televiziju Vijesti, istakao da je to uradio zbog bivšeg legitimno izabranog džamijskog odbora, koji su on i grupa mještana Bistrice smijenili krajem februara zbog, kako tvrdi, zakulisnih radnji tog odbora o kojima nije želio da govori. Tvrdi da su mještani ulagali i gradili džamiju i ostale objekte u njenom dvorištu, a da je bivši odbor raspolagao novcem i donosio odluke bez njihove saglasnosti. Ističe da je sadašnji odbor izabran slobodnom voljom mještana i da oni samostalno djeluju već 40 godina. Mušović je kazao i da on i također prijavljeni Sakip Čindrak ne praktikuju vjeru. Ja u duši jesam vjernik, ali ne znam da klanjam, ne klanja ni Čindrak. Prvo sam otišao kod Čindraka kao predsjednika mjesne zajednice koji je podržao čitavu priču, pa onda u policiju. Mušović dodaje da je tokom svetog islamskog mjeseca Ramazana prikupljeno preko 9.000 eura od priloga vjernika. Na pitanje ko kontroliše tu potrošnju novca, kad to već ne radi islamska zajednica, Mušović je kazao da imaju svog nadzornika za financije u odboru. Nakon svega, čeka se da cijelu situaciju riješi tužilaštvo.